imamo pet faza, ja ću vama reći pet faza kroz koje čovjek prolazi kada se nosi sa ili promjenom u životu, kao što je bila sada ova promjena u načinu razmišljanja, u načinu djelovanja. Pet faza kroz koje čovjek prolazi kada se susreće sa tragičnim eh, krajem života nekoga od svojih najdražih kada neko umre, isto je tih pet faza kroz koje prolazimo. Pet faza kroz koje prolazimo kada imamo osobne ili poslovne promjene ili nešto što se desilo sada u svijetu. Znači pet faza i faza i faza u kojoj se sada nalazi te vi će bitno utjecati na to šta ćete napraviti u budućnosti. Ajmo pogledati kroz koje faze čovjek prolazi kada se desi ili promjena, ili promjena navike ili da izgubimo nekoga najdražeg ili bolest i kada čovjek sazna za neku tešku bolest prolazi kroz ove faze ili kad se desi ovo što se desilo prva faza je reakcija kada čovjek poriče to što se desilo znači ne prihvaćaš situaciju to je povezano sa šokom nevjericom i, i čekanju Znači taj dan kada su rekli da imamo samo izolaciju, da ne možemo izaziti i tako dalje, neki ljudi nisu prihvatili situacije, još su se šetali, još su rekli da to bez veze i poricali pa to će da prođe, e, nema veze to, to je u Kini, znači kada je bilo u Kini, mi smo pričali pa to je u Kini, pusti Kineze. I onda kad je dolazilo bliže i bliže čak kad je bio u Italiji, mi smo gledali ovdje pa to je u Italiji, neće da u Sloveniji. Znači jednostavno ne prihvatimo situaciju, ne, pro, ne prihvatimo. I to je ako neko se razboli, čuješ informaciju da si je dobio tešku bolest, neku dijagnozu, neko od tebe, tvojih najdražih, možda ti, možda smrt nekoga, znači ne prihvatimo. Ali u ovoj fazi, to je tek prva faza kroz koju prolazim i kada su promjene i sve što se danas dešava, ja kažem da ovo novi ekonomski svijet, da ovo nova realnost u kojem živimo. Ok? Znati, poricanje, to je prva faza, ne prihvaćanje. Ako nećete prihvatiti situaciju, da je to novi svijet, nova ekonomija, novi način rada biznisa, novi način školovanja, edukacije, zarađivanja novaca, onda ćete teško preživjeti u narednih pola godine, godinu, dana. Možda nećete umreti zbog koronavirusa, ja sam 100% da nećete, ali neki će umreti zbog toga jer neće imati dovoljno novaca, neće od gladi, ali možda zbog toga jer neće moći dostojno živjeti. Dolazi najveća kriza, ako ne možete ovo prihvatiti i poricati, ako pogledate brojeve, 30 milijuna ljudi bezposlenih bez posla u Ameriki, u Sloveniji od prošlog mjeseca 13, skoro 14% rast nezaposlenih, od prošle godine, isti mjesec, april, 20% više nezaposlenih i bit će ih još više i više. Ljudi su Doslovno neki u mjesec dana propali. Ljudi su doslovno u mjesec dana izgubili biznise. Izgubili poslove. Više od milijarda i pol ljudi ima bitno manje prihode na planetu. Oni od tri milijarde ljudi koji rade. Nešto. Većina biznisa ima manje prihoda. Pitanje je šta ćete napraviti. Zapamtite si. Imamo rješenje u ovakvim situacijama koje je sada... Ili ljudi poriče to što se dešava, ne prihvate to, ili bankrotiraju, ili izgube novac, ili kreiraju poslove, bogatstvo, prilike. Ja sam danas ovdje da vama pokažem da je postoji i prilika. Tamo gdje je kriza, je uvijek prilika. Druga faza kroz koju prolazimo je ljutnja ljudi su so nekoliko vrema, vremena poricali ne nisu prihvatili situacije onda kad su so vidjeli kada je prošlo mjesec dana eh, odnosno tjedan dana dve nedjelje izolacije pa pa, eh, pa policijskog sata u nekim državama ljudi su so postali ljuti uhvatio ih je bijes strah okrivljavanje drugih te kine te amerike te trumpa te kineza te te vlade te države te drugih ljudi znači ljudi to je tek te druga faza kada se ljutimo na sve u trećoj fazi kada dođeš kroz kada ideš kroz promjene gubitak drage osobe ili zdravlja je faza pregovaranja racionaliziram i sad neki su so počeli racionalizirati. Najprije nisu prihvatili, onda su bili ljuti, a onda počneš ono pregovarati sam sa sobom i kažeš, pa dobro, nije ni ovo tako loše malo da odmorim. E, imali smo vremena da se pobližimo sa porodicom, e, pročitao sam puno knjiga, vježbao sam, meditirati sam počeo. Tako da smo našli puno dobrih stvari u ovome što se desilo. Što je ok, što je ok, jer onda ljudi lakše idemo prema četvrtoj i petoj fazi. Ali kada ljudi malo samom, sami sa sobom pregovaramo i, i racionaliziramo, onda dolazi četvrta faza kada imamo svega dosta, ne možemo biti više ni ljuti nego postanemo depresivni. Bacimo se u očaj. Znači podležemo situaciji i većina ljudi je sada u ovoj fazi u depresiji, u očaju gube poslove, gube prihode. I depresija je nešto ne može biti, ne treba biti ova financijska depresija, će onako da dođe, to će više ljudi biti oštećenih nego, nego sa bilo čim drugim, nego sa koronavirusom zarađeni, zaraženih. Okay? Znači depresija, to ne treba biti klinična depresija, nego stanje bez volije. Kada čovjek gubi vjeru, kada čovjek gubi nadu bolju budućnost kad se predaš. Jedino peta faza je ta faza koja će vama omogućavati kreiranje bolje budućnosti, a to je potpuno prihvaćanje trenutne situacije. I da razumijete da otpor prema trenutnoj situaciji će samo da poveća problem. Znači peta faza kada čovjek se suoči sa promjenama, sa gubitkom zdravlja ili drage osobe, ili u promjeni načina razmišljanja i djelovanja je prihvaćanje. Dragi moji, potpuno prihvaćanje situacije da ne poričeš, da nisi ljud, da ne pregovaraš sa sobom, da nisi u depresiji, nego da se aktiviraš. Jer ovo što dolazi sada, ovo je nešto neverovatno i ovo je nešto što nikada niko nije očekivao da će se desiti. Dragi moji, ako bi vama neko rekao prije dva mjeseca da će se svijet zaustaviti, da će biti policijski satovi, da nećete izlaziti od kuće, da nećete se grlit ljubit, da neće biti aviona, da će biti trgovine zatvorene, da će država zabraniti rad ljudima i to što vole da rade, i to što im svaki dan donosi hleb, kruh na stol. Ovo je veliki šok. Ovo je veliki financijski šok iz kojeg će se malo ljudi riješiti. Kakve su vama solucije? Jedina solucija je da ne budete, da ne budete, pasivan, da ne budete pasivni. Nemojte biti pasivni i nemojte pričati, pa bit će nekako. Neće biti nikako ako vi nećete nešto poduzeti. Nemojte biti ni posmatrač i to pasivan posmatrač. Ili neki su još u grču i u šoku. Neki se još nisu, neki se još nisu probudili, prihvatili da posao kakav su sada imali više ne postoji. Ni jedna firma koju znam, možda nekoliko industrija i firmi i biznisa ide i raste, a većina će imati manje prihoda nećete biti žrtva i nemojte biti žrtva svega ako želite napraviti bolju budućnost i nemojte samo biti pozitivni bez ikakvog plana ok morate napraviti nešto što će promijeniti doslovno smjer vašeg kretanja